Da bi te poštovali, trebaš najprije poštovati sam sebe. Nije stvar u tome da stalno svima ugađaš, da šutiš ili da se povlačiš kad osjetiš nepravdu. Ljudi ne poštuju one koji sami sebe guraju u stranu, već one koji znaju gdje su im granice. Poštovanje se ne gradi na riječima, nego na djelima. Kada kažeš ne i to znači ne, drugi će znati da tvoja riječ ima težinu. Kada se zauzmeš za sebe, šalješ jasnu poruku: moja vrijednost nije na rasprodaji. Ali zapamti, poštovanje ne znači biti grub ili hladan. Radi se o ravnoteži, o tome da budeš dosljedan, iskren i pravedan. Prvo prema sebi, a zatim i prema drugima. Da bi te poštovali, ne moraš biti najglasniji u prostoriji, nego najdosljedniji. Počinje s tim kako se ti odnosiš prema sebi, jer to uoče i svi ostali oko tebe.